Rujna 2011. godine, objava eksperimenta opera potresla je temelje fizike tvrdnjom da su otkrivene čestice koje se kreću brže od svjetlosti. Taj rezultat, ako se potvrdi, predstavljao bi direktno kršenje osnovnih principa postavljenih teorijom relativnosti Alberta Einsteina i izazov za desetljeća znanstvenog razumijevanja. Eksperiment, usredotočen na nutrino, izuzetno lagane su batomske čestice koje slabo reagiraju s običnim materijalom, proveden je u laboratoriju CERNA, smještenom na granici Švicarske i Francuske, prema laboratoriju opera na planini Grana Seso u Italiji. Neutrini, generirani na CERNU, ispaljeni su kroz zemlju i detektirani u operi, na udaljenosti od 732 km, u vremenu koje je navodno suprotstavljalo očekivanjima temeljenim na brzini svjetlosti. Očekivalo se da će neutrini stići gotovo istovremeno s radijskim signalom poslanim iz CERNA do opere, obavještavajući o slanju tih čestica. Međutim, rezultati objavljeni u rujnu 2011. godine ukazivali su na to da su neutrini stigli 69 nanosekundi prije radijskog signala, razlika koja bi mogla sugerirati brzinu veću od brzine svjetlosti. Ovaj iznenađujući rezultat privukao je pažnju globalne znanstvene zajednice i izazvao lavinu spekulacija i istraga. Drugi detektori nutrino locirani na istoj planini brzo su bili mobilizirani kako bi pokušali reproducirati rezultate operaina eksperimenta. Međutim, uskoro je otkriveno da je navodni napredak neutrinoa bržih od svjetlosti bio zapravo rezultat instrumentalne pogreške greška je identificirana kao uzrokovana loše spojenim optičkim kabelom koji je uveo sustavna iskrivljenja u mjerenjima vremena eksperimenta ovaj tip greške posebno je teško otkriti jer ravnomjerno utječe na sve očitanja postajući vidljiv tek kada dovodi do dramatičnih odstupanja kao što je to bilo u slučaju operaina eksperimenta iako je rezultat operaina eksperimenta analiziran i ispravljen nije bio uzaludan Ponovno oživljavanje interesa za česticama poznatim kao tahioni bilo je jedno od plodova te kontroverze. Tahioni, konceptualizirani od 1960. ih godina, teoretski mogu putovati brže od svjetlosti i dovoditi u pitanje principe postavljene teorijom relativnosti. Iako relativnost obično zabranjuje kretanje brže od brzine svjetlosti, tahioni su izuzetak od tog pravila mogu se smatrati česticama koje se rađaju s brzinama većim od brzine svjetlosti, eliminirajući potrebu za ubrzavanjem i, posljedično, zahtjev za beskonačnom energijom. Ova posebna karakteristika čini tahione predmetom intenzivnih spekulacija i istraživanja u teorijskoj fizici. Tahioni posjeduju fascinantna i zadivljuća svojstva koja dovode u pitanje naše konvencionalno razumijevanje svemira. Na primjer, za razliku od običnih čestica koje povećavaju svoju energiju s povećanjem brzine, tahioni pokazuju obrnuto ponašanje, što se brže kreću, to manje energije posjeduju. Što više, tahioni mogu odigrati važnu ulogu u objašnjenju još uvijek nerazumljivih kozmičkih fenomena poput tamne tvari i tamne energije. Ove hipotetske čestice nude novi istraživački pristup u rješavanju astronomskih zagonetki koje su zadivile znanstvenike desetljećima. Međutim, tahioni također nose duboke izazove za naše razumijevanje prirode vremenskog prostora i uzročnosti. Mogućnost putovanja ovih čestica brže od svjetlosti postavlja intrigantna pitanja o odnosu uzroka i posljedica, kao i mogućnost putovanja kroz vrijeme i paradokse vremena. Primjerice Eksperiment s Tolmanovim antitelefonom ilustrira kako postojanje tahiona može potencijalno dovesti u pitanje naše pojmove uzročnosti, dopuštajući efektima da prethode uzrocima. Ova temeljna pitanja dovode u pitanje same osnove fizike i filozofije, potičući nas na duboko preispitivanje našeg razumijevanja svemira. Konačno, kontroverze oko operaina eksperimenta i ponovno buđenje interesa za tahione ističu dinamičnu i neprestano evoluirajuću prirodu znanosti iako je početni rezultat ispravljen pitanja postavljena ovim epizodom i dalje inspiriraju istraživanja i spekulacije diljem znanstvene zajednice tahioni predstavljaju plodno područje istraživanja koje obećava otkriti najdublje tajne svemira i dovesti u pitanje naše najosnovnije pojmove o prirodi stvarnosti